vrijedno govoriti o ovom današnjem vremenu, onda je svakako potrebno govoriti o jedinstvu ljudske vrste ili čak možemo ići i dalje o jedinstvu samoga života. Jer kada pogledate znanstvene spoznaje tog našeg novog doba, dali su nam tu predivnu sliku zemaljske kugle, onako kako se ona vidi iz svemira. I samim time ono što nam je donijela takva vrsta spoznaje je jedna slika zemlje i svemira gdje iz takve jedne perspektive ne vidite nikakve podjele na države, podjele na rase, na vrste, bilo kakav oblik podjele za koje mi znamo i s kojim živimo svakodnevno u svom životu. Prema tome, iz ove perspektive sve što postoji je zapravo ta jedna kružna cjelina. Svi mi smo zapravo ne građani ove države, ne pripadnici ove vrste, ove rase i tako dalje, nego građani te jedne jedine planete koja je kao jedan organizam u puno većem organizmu i pluta tim svemirskim prostranstvima. S druge strane, također, u kliničkim istraživanjima koja dolaze iz tih psihoanalitičkih krugova, dobili smo ideju o onome što se naziva kolektivno nesvjesno, znači psihološki temelji koji su karakteristični općenito za svakog čovjeka, neovisno o vremenu iz kojega on dolazi. Prema tome, to je još jedan način kako se može vidjeti i osvijestiti tu neku vrstu povezanosti čovječanstva uopće, neovisno o individualnim razlikama na koje smo, kažem, navikli.